Ja sam nekada po jednom drugom kontekstu kazao da broj nebuloza iznese različitih političkih eksponenti u HDZ-u, kao da način kukovara, fiks ideje i nevjerojatne kreacije o tome da postoji neko dogovor između HDZ-a i SDSS-a s popisom stanovništva. Sada, koliko ja sam čuo kolega, nisam to pratio, na drugim iz Mosta i iz SDP-a, govor o tome da valjda ja osobno i HDZ uključeno radi dobro u Hrvatskoj. Ja mislim da jedna javnost mora zaista razlučiti temeljna načela, mora da uključiti ozbiljnu državu, državu i vladu koja poštuje neovisno pravosuđe, sudova, državno odvjetništvo, policije, koja se ne miješa u njihov rad, samo da daje naloge, niti je informirana u konačnici u ovakvim stvarima. Pretpostavljam da bi ti isti, mislim smo bili bavu u ovom, a onda su oni nešto nalik na ovo što je ovaj govorio, nekako što je uvjetel, trebali se pitati je li ovo skretanje pozornosti punjka u Splitu. Mislim da je to skretanje pozornosti u Splitu. Da li je HDZ možda organizirao slučaj Rimac pred parlamentarne izbore prije godine pol dana? Da li je HDZ govorio o teorijama zavjere kada su prije otprilike godinu dana bili uključeni da smo mi tada govorili o njih teorijama? Nismo. Dakle, u Hrvatskoj treba dijeliti ozbiljne političke stranke, stranke koje znaju što je načelo podjele vlasti, što radi DORH, što radi policija, a s druge strane ove politikante, manipulante, ljudi koji bez jednog argumenta vode zbacaju mjesto. To je vrlo važno. Druga stvar koja je bitna od ovoga, ja ono što znam u ovom slučaju, znam što vi prilike što pročita u medijima i što pročitam na portalima. Međutim, poštujući neovisnost državnog odvjetništva, smatram da sve ovakve situacije koje uključuju javnu eksponiranost političara, u konkretnom slučaju župana i saborskih zastupnika, vrsta slučajeva i javnost očekuje da oni se zovu preskonferenciju. Sve jasno, javnost, da ćemo se raditi. Ja niti sam njihov gospodovodnik, niti kanim tumačiti njihove stavove, niti objašnjavati koje slučaje, jer na njemu znam koliko je ovako kako je mantra o tome da moramo cijeniti, čuvati, obožavati, pokloniti svo povjerenje struci, prestala biti mantra. Ja sad slušam političke aktere koji zucnuli nisu tada, kad je predsjednik Vrhovnog suda u Saboru bio biran za predsjednika Vrhovnog suda, da treba promijeniti sistem, da treba politika propadnuti. Šta se to dogodilo? Da mi danas nasceniamo aktere, prvo, ove koji nisu imali veze sa procesom pristupanja Hrvatske u Europsku uniju. Danas su to glavni glasnogovornici referenduma za euro. Dakle, ekipa koja našu procesu pristupa u Europsku uniju nije dala ni crno ispod nokta. Ali su uzeli euro. Uzeli su euro. Eno ga suverenist Ilčić gore, lagano, euro, tu je. Niko ih nije vratio. Ruža Tomašić, euro, njih niko vratio. Je točno? To nije problem. Dakle, kad idemo nečemu, da Hrvatska sagradi Pelješki most, da gradi luke, da radi ceste, da radi željeznice, da obnavlja potrese, da radi bolnice, da radi škole, da ima socijalnu politiku, obrazovanje, onda je Europa ok. Ali, ako treba sad napraviti neku političku temu, onda na jedan put će mi ekipa koja prstom nije mrdula, od 90. do 2013. ništa za Europsku uniju nisu postojali. To su nepostojeći politički akteri. Oni će sada, 2021. ljude nagovarati da Europa nije dobra. Ma hajde. Što su oni? Gdje su oni bili? Šta su oni dali? To vam je hrvatska scena. Zato nije loše da su u medijima ipak zabilježili, ovdje je bio predsjednik Europske unije, da će u ponedjeljak biti potpredsjednik komisije, da će imati nacionalno vijeće za euro, na kojem će se govoriti o tome kako smo mi na domak ispunjavanja kriterija u cilju 23. I shvatiti da najviše štedimo euro, da najviše kredita imamo euro, da nam najviše turista dolazi iz euro zemalja, da smo eurizirani praktički ovako u domaku. Ali ne, doći će mi ekipa koja je postala jučer politički faktor sa tezom da to nešto nije dobro. A stvar apsolvirana 2012. na referendumu. To o tome treba znati. Da ne bi ostalo to bez odgovora. Kao da misle da ih ne čuje. Jako je važno tko što. Okay.